Eto, tu. Možete malo bliže mikrofon, malo još desno vaše i bliže mikrofon. Svi spremni? Gospodin Škoro, kako napreduju pregovori? Rekli ste da ćete se ovaj tjedan još obratiti vezano s pregovore s koaliciju jedan ili dva puta. Evo, radni je kraj tjedna, nije ostalo puno vremena, ima li novosti? Dobro napreduju. Mislim da gradimo jednu pobjedničku priču, pobjedničku koaliciju. Nisam od onih ljudi koji viču opti rekord pa onda skaču, ja prvo skočim. Dakle, evo to mogu obavijestiti hrvatsku javnost da uistinu dobro napredujemo. No, međutim, kod nas radni tjedan ne traje samo do 16 sati u petak. Radni tjedan će nam završiti u 24:00 u nedjelju. Ja ću sutra ujutro u Slavoniju, ranom zorom. Mislim da smo na putu da stvarno stvorimo jednu čvrstu, dobru i kvalitetnu koaliciju koja će se suprotstaviti, kao što smo već 100 puta rekli, tom političkom duopolu koji nas ugnjetava zadnjih 20 godina. Koja su točno nova lica, da? Sutra idemo ujutro na put, pa vam mogu reći sutra poslije toga. Ne znate ih još? Znam. Kako komentirate Mesićevo negiranje majburških žrtava i Milanovićevo drugačiji put? Od tih ljudi mene stvarno ništa ne iznenađuje. Ja sam mislio da je politika jedan ozbiljan posao, tako sam se ponašao od samog početka, tako ću se ponašati i u budućnosti. Međutim, bez obzira što sam došao iz industrije zabave, ja veće zabave, više doskočica i više šaljivdžija ter ljudi koji se vole zafrkavati nisam sreo nigdje nego u hrvatskoj politici. Tako da i te izjave tretiram na taj način, a po meni je glupo komentirati nešto što je na razini zabave i doskočice. Kakva je 12. srpnja, što kažete, odnosno najkasnije do 12. srpnja mogu biti izbori, što kažete na taj interval od kraja lipnja do sredine srpnja, hoćete li do tada uspjeti dogovoriti savez sa Mostom i formirati sve liste? Uspjećemo sve ćemo napraviti. Žalosno je da je premijer Plenković sa svojom trgovačkom koalicijom abdicirao u jednom od vrlo teških trenutaka za Republiku Hrvatsku, pokazujući još jednom da je njemu važniji rezultat na izborima, da mu je važnija njegova trgovačka koalicija, da su im važnije pozicije nego životi i sudbine građana. Ovo u što nas uvlači još jednom je vrlo teška politička situacija koja će rezultirati samo na dva načina. Ili će narod prepoznati da ovi koji su nas do sada vodili dalje ne mogu voditi jer jednostavno ne znaju, oni koji su nam upropastili i prošlost i sadašnjost ne mogu nas voditi u budućnost. Ili će doći ponovo do trgovanja na političkoj sceni i opet ćemo biti osuđeni na situaciju da u jednom možda od najtežih gospodarskih definitivno trenutaka za naš narod imamo situaciju da budemo i bez vlade. Dakle, u tom smislu mislim da je ovo situacija u kojoj ćemo, jedno je sigurno, barem za vas medije, moći u ponedjeljak napraviti jednu zajedničku fotografiju završnog čina, tragikomedije, žetončića i svih onih koji su u trgovačkoj koaliciji s HDZ-om obnašali vlast u zadnje 4 godine, a rezultate znate i sami, ne moram ja to govoriti. Jeste li vi spremni na koaliciju s HDZ-om poslije izbora? Ja sam spreman raditi do zadnjeg kapi svojih mogućnosti, do zadnjeg atoma, da stvorimo pobjedničku koaliciju koju neće trebati niko nakon izbora. A nije li to nerealno to podrazumijevanje sve do 6 mjeseci? Samo jedan pedal. Je li vam Jandroković zabranio koaliranje s Mostom? Pa ja ne znam kome gospodin Goran Jandroković bilo što može narediti ili zabraniti, stvarno, a najmanje meni. Je li uvjet Mosta da nakon izbora ne koalira s HDZ-om da bi se pridružio koaliciji? Nismo razgovarali o tome, mi razgovaramo o sasvim nekim drugim stvarima, prema tome niko ne smije u ovom političkom prostoru, a pogotovo u ovom političkom prostoru, dijelu koji mi gradimo, biti isključiv na bilo koji način. Međutim, opet velim,
stvari se razvijaju pomalo i definitivno nisam od onih ljudi, ponavljam opet, koji unaprijed neke stvari čini, to rade neke druge profesije. Ja razgovaram, pregovaram, Domovinski pokret čini sve što može da objedinimo ljude, da se nađemo svi na istoj strani kontra ove koalicije, odnosno kontra ove pozicije SDP-a i HDZ-a i njihovih žetončića i partnera, tako da u tom smislu činimo to. To nam je prioritet. Sve drugo je stavljeno u drugi plan i razgovarat ćemo o tome kad za to dođe do. Dobro, ali kada govorite o pobjedničkoj koaliciji, to je prilično nerealno. Za to treba 76 mandata, to ne mogu ni jače stranke od vas dobiti. Dakle, savezništva će biti potrebno ukoliko želite biti u vlasti. Malo prije kad smo komemorirali kod spomenika bajburskim žrtvama, sam rekao i citirao sam kardinala Kuharića koji je rekao da vjeruje, da mi kao narod trebamo vjerovati i nama kao narodu nedostaje vjere, nedostaje nam samopouzdanja, političarima nedostaje odgovornosti i dopustite mi da ja vjerujem u to, a što će se dogoditi odlučit će birači. Ja vjerujem i u hrvatski narod koji neće dopustiti da ga se dalje vuče za nos. Ne budem li u pravu, onda ćemo razgovarati o tome zbog čega ja nisam bio u pravu i zbog čega su ljudi po ne znam koji put odlučili dati povjerenje onima koji, ja mislim da nemaju čak ni ljudskog, a kamoli političkog ili bilo kojeg drugog kredibiliteta da izađu na te izbore. S kojim argumentima mogu izaći na te izbore? Jedini argument im je idemo nastaviti ovako dalje kako ne valja. Ja mislim da zato niko ne može biti. Što je s Ivanom Penavom? Oprostite? Jeste li bliže dogovoru sa gospodinom Ivanom Penavom? Gospodin Ivan Penava mora riješiti svoj status u stranci kojoj pripada i u tom trenutku ćemo razgovarati vrlo rado i s njim i sa svima onima koji drugačije misle od političke oligarhije koja vodi HDZ. Hvala. Mogu ja pitat nekaj? Ja imam karte za vaš prvi koncert. Kako bio? Pa mislim, ja radim tu u Cvjećani, nema veze s ovim. Ja sam kupila karte za koncert, kako bio koncert? Koncert organizira koncertna dvorana Vatroslav Lisinski. Čim Mislim, ja vas čekam. Čim stožer dopusti, ja ću biti prvi koji će vas dočekati na ulaz. Mene baš briga za ovo, ja čekam koncert prvi. Imam karte doma na frižideru. Moraju nas pustiti barem na pola metra razdaljeni. Pa nema veze i na metar, sam nek bude koncert. Ovo me ne zanima, mene vi zanimate kad tamburate. Hvala li. Ovo nismo naručili. Idemo platiti.